mala cijena. Jer vlada se hvali da je samo u jednoj godini smanjila javni dug Hrvatske za gotovo 8 do 10% udjela u BDP-u. A mi govorimo o 1% ili nešto malo više izdataka koje treba samo preusmjeriti prema umirovljenicima jer oni to zaslužuju. Njima država duguje, ali izima koje čak potvrđuje HNB i guverner, da je profitna marža, dakle profit, ključni razlog za dizanje cijena u Hrvatskoj na ovu razinu. Svi bi htjeli ušićari, nešto bi htjeli iz ove situacije izvući. Samo da vam kažem, dakle, u zadnjih 7 godina, otkad je ova vlada, odnosno ove dvije vlade HDZ-ove, profiti su rasli duplo, znači negdje oko 90% su realno porasli profiti. U tom razdoblju su plaće rasle 25%, što nije malo, realno. Nije to malo, ali nije dovoljno. Međutim, mirovine su rasle samo 7%. To je sadašnja situacija. Ono od polovice pa dalje, zeleni stupci i sve ostalo, i ona crta koja raste,